this? Can you hear it? Danas govorimo o načinima kako se suočiti s problemima. Kako se s problemima suočavaju takozvane jake osobe, govori Tatjana Vukman, profesorica psihologije. U zdravstvenom kutu govorimo o oštećenjima kralježnice i fizikalnoj terapiji. Današnji moderan i stresan način života svakog dana donosi puno problema. Da bi opstali, probleme moramo rješavati. Problemi u kojima mi imamo kontrolu su problemi koje lako rješavamo. No problemi koji nisu pod našom kontrolom, od gubitka posla, teške bolesti, prometne nezgode, smrti bliske osobe, su problemi zbog kojih postajemo zabrinuti, a emotivci upravo zbog takvih problema znaju doživjeti slom. Realno je biti zabrinut, no umjesto da brinete i potpuno se prepustite te doslovno živite problem, radije ga pokušajte riješiti. Kada dođu hladniji dani, pripremite se uz Super C antioksidant, prirodni izvor vitamina C, sačinjen od plodova super voća bogatih vitaminom C. Super C antioksidant. Osjećaj se super! Ekstrakt kurkume dostupan svima u vašim ljekarnama. Kurkuma dokazano čini dobro. Ja bih na početku rekla da je osjećaj da je nešto problem, to je osjećaj percepcije da je realitet različit od onoga što mi priželjkujemo ili ono kako bi mi htjeli da bude. Naravno da suočavanje sa problemom i sam pristup rješavanju problema proizlazi najviše iz naše osobnosti, iz naših uvjerenja, našeg znanja, iskustva, zrelosti. Pa čak nekad i teoretskog pristupa kako rješavati probleme ako netko ima poteškoće kako uspješno riješiti ono što je za njega problem. Kad se suočimo sa osjećajem problema, vrlo važno je napraviti, po mom uvjerenju, odmak od problema. Kad kažem odmak, to znači da ne pristupamo emocionalno problemu, već da budemo misalno aktivni. Najvažnije je prepoznati što je zaista problem. Često nam se dogodi da mislimo da je jedan problem naš sa kojim se suočavamo, ali kada bolje razmislimo, bolje ga sagledamo iz različitih kutova, onda uočavamo da je možda nešto sasvim drugo. Dakle, nakon identifikacije problema, bitno je što želimo ostvariti, koji je naš cilj iz te problem situacije postići. A ono što je zatim jako važno, to je osobno i meni jako važno, to je da posložim priču oko problema i odlučim se za namjere kako postići cilj. Dakle, imamo izbor nakon uvida u problem, imamo izbor da se odlučimo što ćemo sve činiti kao aktivna kategorija da problem riješimo. Meni osobno jako pomaže da ne samo da imam jedan mogući izbor rješavanja problema, nego da to bude više. I onda je osjećaj tenzije pada i onda smo učinkovitiji. Ono što ljudima strašno predstavlja problem, to je suočavanje sa osjećajem koji prati problem. Osjećaj napetosti, teškoće, nezadovoljstva, osjećaj da smo gubitnici, da smo žrtve, da nam je teško, da nikome nije tako teško kao njemu i budemo preplavljeni tim emocijama i iz preplavljenosti emocija ne možemo dobro sagledati suštinu problema. Ne možemo onda ni aktivni biti da postavimo koji su to naši ciljevi, koje su to aktivnosti koje će moći dovesti do tih ciljeva, kako znači uspješno riješiti problem da bi bili zadovoljni u životu. Ono što upadaju ljudi najčešće u nekakvu zamku kod suočavanja sa problemom, to je da traže krivca negdje drugdje. Kriva sudbina, kriva
kriva neka osoba iz okoline, okolnosti. Dakle, potreba da zaključimo da smo mi nemoćni, da je sve nešto drugo krivo. Urotilo se protiv nas. Sve. I da je nemoguće riješiti problem i da se utapamo u biti u problemu. A vrlo često se radi o jednostavnim pitanjima, o jednostavnom sagledavanju i jednostavnom rješavanju. Kako si ti došla do toga? Jesi ti tako jednostavno se rodila sa takvim shvaćanjem da se problem može riješiti i da ga treba rješavati i da ne treba pustiti da te on preplavi skroz, da živiš ga zapravo? Ili si to naučila? Pa moram priznati da moja okolina često reagira, lako tebi, ti uopće problema nemaš ti jednostavno rješavaš problem. Ti si sve moguća. Nisam ja sve moguća, ja samo možda drugačije gledam na problem. Gledam na problem kao dio mog života i da je on svakodnevan i da ovisi o meni kako ću gledati na taj problem, kako ću ga doživjeti, kako ću ga rješavati. Preuzimam odgovornost za svoj život i odgovornost, dakle, i za izbor kako ću se ponašati, što ću činiti da meni bude u životu bolje. Pa tako i u odnosu na problem. Smatram da je to direktno u mojoj kontroli. Ne mogu kontrolirati okolnosti, ne mogu kontrolirati ponašanje drugih ljudi, ne mogu se pravdati i ne želim se pravdati ni sudbinom, ni voljom ovoga ili onoga. Oslobođena sam na neki način svih mogućih predrasuda koji nam otežavaju suočavanje sa problem situacijama. Imam jednu simpatičnu anegdotu. Jednom prilikom jedan krojač kod kojeg sam odlazila kaže meni: a gospođo moja, vi ste uvijek nasmijani. Vi izgleda uopće nemate problema. Moj odgovor je bio: ma ne, ja imam problema. Kao i svaki drugi čovjek. Nekada možda čak i veće. Ali ja se dobro slažem sa svojim problemima. To je kao i odnos prema svojim osobnim vrlinama i slabostima. Vrlo važno je biti u miru sa sobom, ako mogu tako reći. Pomiri se sa sobom, prihvatiti sebe, prihvatiti da nisi uvijek savršen, da imaš i svoje vrijednosti, koje su to tvoje vrijednosti i koje su tvoje slabosti, da li možeš nešto činiti da ih umanjiš, da možda one i nestanu, ili ako su tu, da ih voliš i prihvaćaš. Tako je isto i sa sretnim trenucima, nesretnim trenucima, problemima, uspjesima i svemu ostalom. Ja sam sinoć malo proučavala to oko problema. Ja isto inače, kao što znaš, se teško nosim s problemima. Proučavala sam malo i zapravo sam došla do zaključka da ljudi vole uvijek se lijepo osjećati. Nitko od nas ne voli kad se osjeća tužno, nesretno, kad ima briga. Svi volimo da nam je sve onako lijepo, lagano. Pa čovjek podsvjesno, ali i svjesno, priželjkuje samo ugodu, samo zadovoljstvo, samo sreću. Ali naravno da život ne donosi samo takve osjećaje, takve trenutke, nego i one koje ne želimo. Takva je situacija i sa tugom, ljutnjom i svim onim ostalim drugim negativnim emocijama. U tim okolnostima vrlo bitno je što ćemo mi učiniti, što ćemo odlučiti da radimo. Nekad je prihvaćanje tuge kao stanja nešto što se očekuje, što je objektivno. I naravno da se treba prepustiti tom trenutku tuge i da bude trenutak. Ali da onda postoje druge važne situacije u našem životu zbog kojih se trebamo i možemo radovati. Kada dođu hladni dani, pripremite se uz Super C antioksidant, prirodni izvor vitamina C, sačinjen od plodova super voća bogatih vitaminom C. Super C antioksidant. Osjećaj se super! E
ekstrakt kurkume dostupan svima u vašim ljekarnama. Kurkuma dokazano čini dobro. Da priđemo na kralježnicu. Mislim da to zanima jako puno naših gledatelja. Evo, ja sjedim uspravno, vi ste ovako sjedili. Ja se pokušavam svako malo ispraviti, korigirati. To je problem. Danas je takav stil života da smo mi svi u nekakvom sjedećem položaju, u nekakvom fleksijskom položaju, gdje da većina ljudi koji se javljaju s nekim tegobama su to uglavnom ljudi koji rade u uredima, i na šalterima, da li su to recimo usluže djelatnosti, konobari, frizerke, gdje se po cijeli dan radi na jedan intenzivan način, jednostavno kralježnica pati. Vi kad sjedite, radite neki uredski posao, vi ste maltene prinuđeni biti u jednom nepovoljnom prisilnom položaju više sati i tako svaki dan. I jednostavno je nemoguće da to ne ostavi posljedice. Što to zapravo znači za našu kralježnicu kad tako sjedimo? Jučer smo malo razgovarali pa ste rekli glava je teška. Evo, recimo krenuvši od vratne kralježnice. Ako se sjedi u uredu za stolom ili nešto pišete ili ste za kompjuterom, jednostavno glava ide lagano prema naprijed. Težište glave se pomiče prema naprijed i automatski pritisak na kralješke je veći nego što bi trebao mi da se mi držimo uspravno, da se to opterećenje ravnomjerno rasporedi. Ako mi težište pomaknemo, recimo konkretno za vratnu kralježnicu, stavimo glavu malo prema naprijed, a svi to radimo dok gledamo u kompjuter, mišićima je to naporno. Nakon nekog kraćeg vremena mišići počne im padati tonus, počnu gubiti snagu i onda je pritisak na kralješke puno veći nego što bi biti bilo normalno. I onda se ti mali zglobovi kralježaka pomalo zablokiraju, dođe do, u početku do izravnanja te cervikalne lordoze, te normalne prirodne zakrivljenosti u vratnoj kralježnici, što opet ima za posljedicu da se pojača pritisak na diskuse, što je disk više pod pritiskom, on vremenom pomalo počne pucat i pukne, iziđe nam protruzija koja pritisne na kraju korijen živca, pa ljudi osjećaju trnce u rukama, u prstima. Tako da, to su stvari koje se samo nadovezuju jedna na drugu. Ja se sjećam kad sam ja išla u školu, išla sam sigurno prije vas, mi smo morali sjediti tako da smo se naslonili, pa ruke iza leđa. To je bilo vrlo nezgodno, ali kažu da je to bila prevencija ovakvih bolesti kralježnice. Pa što se tiče prevencije, pravilno držanje, pravilna postura je ono što je u stvari najbitnije. Ne možete vi opet neke stvari izbjeći, ali se mogu ublažiti. A vježbe? Ništa vježbe, ne moramo vježbati. Mora se vježbati. Bolovi kralježnice su dosta teški za podnositi i onda ljudi najčešće posegnu za nekim tabletama protiv bolova. Ja znam iz razgovora s puno liječnika da to nije dobro, da svaki lijek utječe, da ima nuspojave i da to zaista je nešto što čemu ne treba pribjegavati. Kad čovjek ima probleme s kralježnicom, da to sad nisu nekakvi, ne znam, ozbiljni problemi, da se mora operirati, recimo, kralježnica, a stvara bolove, koliko je dobro ići na fizikalnu terapiju? Svakako da je dobro ići na fizikalnu terapiju. Što se tiče terapije medikamentima, znači lijekovima, nije dobro da tijelo i da mozak trpi veliku bol. Ako je nekome akutna bol toliko jaka i intenzivna, naravno da će uzeti neki lijek protiv bola, ali to ne bi trebala biti dugoročna terapija, jer ako mi ublažavamo bol, to je u stvari samo prikrivanje simptoma. Mi trebamo vidjeti u čemu je problem, šta je uzrok problema, i kad se radi terapija, treba se raditi s ciljem da se riješi uzrok, a sve druge stvari su posljedica koje će automatski posljedično se riješiti.
Po mom iskustvu, ljudi koji dolaze na fizikalnu terapiju uvijek dolaze s nekim razlogom. Nažalost, vidim da je često to baš onda kad čovjeka to dovede pred zid, pa ne može se više maknuti, onda se odluče nešto poduzeti. Bilo bi znači dobro pri pojavi prvih nekakvih simptoma javiti se ili svom liječniku opće prakse koji će dalje uputiti, ili fizioterapeutu ili fizijatru. Danas su manje više fizioterapeuti jako dobro educirani da mogu iz određenih testova i kad vide kliničku sliku i izuzete anamneze, mogu doći do prilično dobrih zaključaka šta je problem kod određenog pacijenta. Pomaže li fizikalna? Apsolutno. Fizikalna terapija pomaže jer se na takav način djeluje na uzrok problema. Ako nekome, recimo, kaže uhvatio me išijas, bole me leđa, pa mi sad to ide niz nogu. Nećemo mi riješiti problem ako će se uzeti tablete da ja ne osjetim tu bol. Problem je u tom slučaju, primjerice, što je taj korijen živca pod pritiskom. Stalno je pod iritacijom, nešto ga iritira. Da bi mi problem kvalitetno riješili, mi trebamo maknuti taj uzrok. A uzrok je mehanički pritisak. Kad mi riješimo mehanički pritisak sa korijena živca, i to, ta bol i trnjenje niz nogu, će posljedično proći. Znači, ono kad, ne znam, jako boli ili, ne znam, išijas ili lumbago, pa odemo čak i na injekciju, to prođe, ali... Po mojim iskustvima, to je u biti još gora stvar. Zato što čovjek ne osjeti da ima problem. Ja sam primio injekciju, ja ne znam da me više boli, a problem je dalje tu. I onda često čujem od ljudi, ne znam, prije godinu, dvije dana, kad me počne bolit, ja uzmem tabletu, za 2-3 dana to prođe. Onda, par mjeseci nakon toga, nije više dovoljno 2-3 dana, nego, ne znam, 7-10 dana. I onda se javi kao, evo, već mjesec, dva, koliko već dugo, me boli, ne prestaje nikako. Što znači da se ozljeda samo produbljuje. Jer se nije riješio uzrok problema, nego se stalno sanira posljedica. Ako ćete vi non stop sanirati posljedicu, ozljeda će biti samo gora i gora. Što je to zapravo lumbago, recimo? Lumbago i išijas, to je jedno te isto? Lumbago je, ajmo reći, bol u leđi, bol u donjem dijelu leđa lumbalno. Išijas je konkretno kompresija na išijadični živac koji se spušta niz nogu. Pritisak je uglavnom zbog protruzije diska. Diskusi su kao jedni amortizeri, mali jastučići koji nam stoji između kralježaka da bi se kralježnica mogla normalno gibati, da bi se opterećenje na kralježnicu ravnomjerno raspoređivalo. Ako mi ne opteretimo kralježnicu, recimo dok sjedimo, mi sad nismo u pravilnom položaju zato što smo mi u stvari sada pognuti. Ali ja nastojim biti uspravna i baš osjetim da me boli u kralježnici. Jer moja kralježnica nije naučila da ja ovako sjedim. Da, pa. Recimo, disk je kao jedan balon. Ako ga stisnete na jednoj strani, on će onu svoju jezgru koja je pomična tiskati na drugu. Mi sad, recimo, kad je čovjek uspravan, opterećenje na taj disk je manje više ravnomjera, jednak. Mi sad čim smo sjeli, mi smo opteretili prednju stranu diska, tog našeg jastučića koji nam stoji između kralježaka, prednju stranu smo opteretili za duplo. Što znači da ona pomična jezgra se tiska prema nazad i pravi se tenzija na obruču samog diska. I kad mi to radimo svaki dan, taj obruč diska se pomalo oštećuje, pomalo puca, dok jednog dana ne izleti protruzija, onaj nukleus jezgra diska jednostavno iziđe vani, pukne obruč i komprimira nam živac. I tad mi imamo bolove. Imamo upalu živca, zovemo mi to išijas, ako je u donjem dijelu leđa. Zavisi na kojem segmentu. Ako je na vratnoj kralježnici, onda te parestezije u rukama i tako. A dobro, jesu li te bolesti kralježnice, ja kažem bolesti sad, jesu li bolesti ili ne? To su... Oštećenja. Oštećenja stanja kralježnice, da. Jesu li ona baš ono izlječiva u potpunosti? U potpunosti, ako jedan put nešto pukne, kao što je disk, mi njega možemo zaliječiti, ali on je uvijek oštećen. Here we go.
Može li oštećenje na kralježnici dovesti do velikih glavobolja? Što se tiče glavobolja, one su vezane uz problem vratne kralježnice na način, kad smo spominjali ranije kako glava zbog nepovoljnog položaja kojeg dugo zadržavamo preopterećuje vratnu kralježnicu, jednostavno se ti kralježci na neki način malo zbiju, malo nabiju jedan na drugi i samim tim nam suze prostor kuda prolaze vertebralne arterije koje vode krv u mozak, i ako nam nije dovoljan protok krvi, automatski imamo manje kisika u mozgu i tad se znaju javljati glavobolje. Isto tako me zanima kiropraktika. Često ljudi odu kod kiropraktičara kad se ukoče, a to su stvarno užasni bolovi. Onaj tko nije doživio, bolje da nikad ne doživi. Onda ljudi i ne biraju, ne razmišljaju o ničemu drugom, već samo da bol prestane. Kiropraktičar, ajmo reći profesionalni kiropraktičar, ali ima i ljudi koji kažu da imaju dar. On ih na neki način, ja kažem, izlomi. Da. Je li to opasno tako otići i prepustiti se nekome koga ne poznamo? Može biti opasno. Po mom mišljenju, kod nas nema kiropraktičara. Kiropraktika u Hrvatskoj sama po sebi ne postoji. Ima studij kiropraktike, ne znam, u Americi, u Kanadi, nisam siguran, čini mi se u Austriji, ali kod nas, u Hrvatskoj konkretno ne. To je termin koji mi volimo upotrebljavati za ljude koji rade te manipulacije. Što se tiče nas fizioterapeuta, mi se educiramo kroz tečajeve, međunarodne tečajeve kod licenciranih instruktora koji na nas prenose znanje iz manualnih mobilizacijskih i manipulativnih tehnika. I isto se tako može i kroz osteopatiju te stvari naučiti. Znači, svi mi koji radimo, ja recimo, imam međunarodne certifikate o educiranosti za te manualne mobilizacijske i manipulacijske tehnike. Kad netko gleda to sa strane, on može doći do imati mišljenje da sam ja kiropraktičar ili nešto tako. Ne, nisam kiropraktičar, ali sam fizioterapeut koji primjenjuje tu vrstu tehnika. Ali dobro, jedna od tih tehnika je, ja isprobala, pa znam, recimo kad je u pitanju glava. Ja doslovno znam reći zakrene glavom. Što se zapravo onda dogodi? Jel se namjesti kralježnica ili... To zakretanje glavom, mi nije drago kad čujem kako ljudi spominje da im se radu kad odu kod tih, nazovimo ih ponovo, kiropraktičara, jer to zakretanje glave, recimo kad smo uzeli za primjer, može biti opasno, jer mi ne znamo u stvari šta je problem. Rijetko kod pacijenata će donijeti snimke, da li magnetske rezonancije ili nečega, da se vidi gdje je unutra problem. Ja nisam vidio nijednog tog čovjeka koji radi da je on prije toga napravio testiranje, testirao da je vidio u čemu je problem. Da li ću ja sa tom rotacijom glave napraviti možda još veću štetu ako imamo protruziju koju ja ne smijem rotirati na takav baš način. Dosta se to radi površno. Recimo, nekoga zaboli u donjem dijelu leđa, dođe kod čovjeka koji se tim bavi, ovaj ga na stol, lomi ga lijevo, lomi ga desno i ovoga može ići doma. U nekim slučajima to djeluje efektno. Kao mene je bilo zakočilo, nakon jednog tretmana ja se osjećam dobro. I ako se to dogodi, to je u stvari sigurno kratkog vijeka, jer svaka ozljeda koja dođe rijetko je došla u jedan dan, tako da se jednim brzinskim tretmanom sigurno baš neće ni riješiti. Kad se dogodi upala živca, negdje smo na propuhu i to isto jako boli, bez obzira, ne znam, je li se ukočio vrat ili se ukočio donji dio, je li onda dobro ili baš suprotno otići na masažu? Evo, recimo, ako je akutna bol zbog upale živca, tad mišići, da tako kažem, oni se napnu da bi nam stabilizirali taj dio tijela da se mi ne bi sami ozljeđivali. Ako je živac pod pritiskom, mišić mu ne da da ga ja svojim kretnjama ozlijedim. I on je tad napet. Samim tim i osjet
boli je dosta intenzivniji. Ako ja takav mišić idem pritisnut, dirnut, on će bol osjećati puno intenzivnije nego inače što bi bilo. Ako bi se napravila neka lagana masaža bez jakog pritiska, ona bi imala za učinak da se taj mišić malo opusti, da krv procirkulira kroz njega, da bude taj dio tijela fleksibilniji, taj dio kralježnice. Ali opet, ono što je uzrok problema, a to je mehanički pritisak na korijen živca, se na takav način opet neće riješiti. Ima strana koja zastupa da se treba odmirovat, ne znam, 7 dana, pa da se to malo smiri, pa da se ide radit, a ima opet opcija gdje se odmah sa pacijentom treba radit, da bi se taj živac što prije, da bi se taj mehanički pritisak, ta iritacija što provocira bol, da bi se što prije uklonila. Po mom pristupu, s pacijentom se odmah treba radit, ali prilagođeno situaciji. Ali kod fizioterapeuta, ne kod masera koji je završio samo tečaj? O maserima, maseri su jedno, fizioterapeuti su drugo. I fizioterapeut je ipak osoba koja je jako dobro educirana što se tiče same anatomije i funkcionalnosti cijelog lokomotornog sustava, tako da kad nešto radimo, da li je to u pitanju obična masaža, ja to kažem obična, mi moramo znati kako je napraviti, zašto je uopće radimo, u čemu je problem. Pa ćemo mi, osim toga što ćemo napraviti masažu koja je dobra, ići ćemo rješavati probleme zašto je uopće taj čovjek ima tegobe. Sad radite u hidroterapiju. Kako konkretno radite terapije? Možete nam opisati? Obećali ste nam i snimke. Da, ja recimo, što se mene tiče, ne radim sam, tu su još kolege, ja osobno se više bavim tim mišićno-koštanim sustavom. Ovisi o čemu je problem. A evo i ovdje kod nas te ozljede, u stvari te gobe, kralježnice su nekako najzastupljenije. A tko ulazi u bazen? Pacijenti. S kakvim oštećenjima? Pacijenti sa problemima kralježnice, postoperativna terapija se isto ovdje provodi, koja je već morao otići na operaciju, ako nijedna druga fizikalna procedura fizikalne terapije nije mogla dati konkretan rezultat, onda se i ode i na tu operaciju, ali se onda postoperativno fizikalna terapija opet mora obavljati, tako da se to može u bazen, nam tu velike pomaže. Tu se vježba ili kako izgleda terapija? Da. Tu se vježba. Imaju vježbe koje se provode u bazenu jer nam je bazen dobar, jer se radi, znači zbog tog potiska nema toliko opterećenja, može se kvalitetnije raditi bez sa puno manje boli. Voda kao medij sam po sebi je jako dobar zato što nam potiče tu kapilarnu cirkulaciju, jer znamo da je hidrostatski tlak veći od atmosferskog, tako da nam je tu kapilarnu cirkulaciju koju nam je na neki drugi način teže pokrenuti u vodi, kao takvom mediju, je to lako. Čula sam da imate limfnu drenažu, naravno ne radite vi, radi vaša kolegica. Kolegica je na tom polju educirana. Dosta dobro. Znači, osim onog našeg temeljnog školovanja, svi se mi educiramo na onom području koji nam je, eto tako, kojim smo skloni, što nas više zanima. Kolegica radi ručnu limfnu drenažu. Isto tako, mi imamo i strojnu limfnu drenažu, koja je jako dobra, a isto tako, ta ručna limfna drenaža se dosta koristi kod edema kod otoka, da li je to u nogama, u rukama, da li su to edemi zbog postoperativnih problemi kod recimo odstranjenja dojke kod karcinoma, onda tu ima problema sa, jer se limfni čvorovi maknu isto tako, tako onda ta limfa se mora stalno micati i to se ručnom limfnom drenažom može jako dobro raditi. Mi imamo tu i doktoricu Šegvić, fizijatricu našu, koja nam isto tu ordinira. Koliko recimo netko mora duže vremena se biti na terapiji, oporavljati se, postoji li mogućnosti da bude kontinuirano tu smješten? Da, postoji mogućnost smještaja u ovom istom objektu, da.